Može, Ivane. Može, okej. Evo kao što je ova pjesma koju smo sada malo prije pjevali, rekla biti jedno sa Gospodinom. I rekao sam, nije li to predivan, nije li to predivna stvarnost biti jedno sa njim. I to biti jedno sa njim u stvari govori o blizini, o jednome bliskome odnosu. Sad neke osobe u našem životu s kojima mi imamo bliski odnos, između ostaloga su osobe koje zovemo prijateljima. Je li tako? Sada, jedno pitanje na samom početku da nas uvede u ovu današnju temu iz biblijskog teksta koji je zapisan u Evanđelju po Luki 6:12 do 16. Prijatelji. Na temelju čega mi kao ljudi biramo svoje prijatelje? Ko će prvi? Filipe. Povjerenje. Ajde reci mi, ovako osim Mateje, imaš li bliskih pravi prijatelja nemam puno, tako? Nemamo. Ne možemo. I na Facebooku ovih 500, imamo svakoga tamo. Filipe, daj nam navedi nam, barem dva, evo. Imenom. Nama neće značiti ništa, ali... Alen i Vito. Alen i? Vito, okej. Zašto si ti prijatelj baš sa Alenom? Kako si sa njim dobar prijatelj, ne sa nekim drugim? Što vas je to spojilo? Povjerenje, na primjer. Mogu mu reći stvari i znam da će zadržati za sebe. Znači mogu mu se povjeriti. Ja, sad pazi ovako. Povjerenje je jedna dublja stvar. Znači to govori da ste vi već razvili vaš odnos. Mene zanima nešto drugo. Na temelju čega ste vi uopće uspostavili vaš odnos? Kako to da ste kužiš, sad povjerenje je fantastična stvar. Možda igraš šah, Filipe, on dobro, ili tako? Da li imate nešto zajedničko? Pa... Kako ste se našli, razumijete? Pa neki dublji razgovori, znači... Nešto više, kako da kažem. Znači na temelju nekakvih širokopojasnih pogleda. Aha, dakle našli ste si zajedničko to što imate široke poglede, dobro? Mateo, da. Kako ti biraš? Kako to da recimo je Magdalena baš tvoja prijateljica? Opij malo da skupiš hrabrost. I da smisliš tako reći. Ne znam, tako, počeli smo se družiti. Počeli ste se družiti. Ja se nisi počela družiti sa, ne znam, s nekim drugim. Zrači pozitivno za njezine oči. Znači pozitivno, dobro. Što imaš za reći? Pa ništa, da, pasale smo jedna drugoj. Pasali ste jedno drugoj, dobro? Đurđe, da pitam vas ovako sad, da malo preskočimo red. Kako to, zašto imate, dakle, kako uspostavljate prijateljstvo? Na temelju čega? Ja imam neke osjećaje ili zrači pozitivno ili negativno. I onda ako negativno maknem se i ne razgovaram. Onda ništa, a? Dobro. Evo da pitamo pastora Mateja. Na temelju čega uspostavljate odnos? Evo, mogu spomenuti dvojicu i reći njihova imena. On je Vlado Pšenko, to je Davor Dobutović, zaustavio bi se na njima dvojicu. A naše prijateljstvo se razvija iz naših interesa. Postoje interesi ili promišljanja životna koja su nas nekako navezala, a to je baš ovaj duhovni profil. Dakle, Vlado i ja promišljamo o gradu Vukovaru i onda shvatimo da ljudi su još uvijek bremeniti i propitkujući našli smo se da dijelimo, kao što je već bilo i rečeno, i povjerenje, ali ove percepcije, pogled, zajednička nekakva promišljanja su se baš našla na tu i tu smo postali prijatelji. I radimo recimo akciju Doline blagoslova zajedno. Pa onda evo, profili su nam različiti. Vlado ima svoj stupanj obrazovanja, ja svoj, ili sad ovaj treći spomenuti je liječnik, oftalmolog.
I zanimljivo je da i liječniku je srce negdje zapaljeno istim vrijednostima ovoga profila duhovne dimenzije i naše prijateljstvo se razvilo ne iz samo naših koristi, dapače mi smo podrška jedan drugom, ali u korist smo drugih, naših bližnjih. Evo, to su neke misli koje... Dakle, zajednički pogledi na naše nekakve životne percepcije, poglede su nas zbližili i razvijamo se u tom smislu. Hvala. Znači ono, ako mogu napraviti jednu sumerizaciju, jest da prijatelji su obično ljudi s kojima mi imamo nešto zajedničko. Da se tu možemo složiti oko toga. Dakle, nismo mi prijatelji sa bilo kime, kao što smo rekli, jel? Mi smo prijatelji sa ljudima s kojima nađemo nešto zajedno. Moramo naći neku zajedničku crtu. Zajednički jezik. Sada, ali mogu li biti prijatelji ljudi koji nemaju puno toga zajedničkog? Na primjer, evo vam jednog izazova. Mogu li biti prijatelji, ima ih više, ali ovdje sad za našu grupu. Mogu li biti prijatelji, recimo, navijači Bad Blue Boysi, navijači Dinama i Torcide iz Hajduka? Ne, može. Teško, ali je moguće. Teško, jel? Ili, na primjer, mogu li biti prijatelji članovi HDZ-a i članovi SDP-a? Da. Pa mogu, ja mislim da mogu. Mogu u određenim situacijama. Interesne skupine su uvijek dobrodošle. Mogli bismo sada nabrajati nekakve, ja sam ovdje sebi napisao, nekakve alternativne skupine. Na primjer, mladi će to razumjeti. Mogu li imati što zajedno, recimo, pankeri i šminkeri? Ne. A moj Filipe, Ne. šta to karakterizira panker? To je obrijani spanker. On kosi bez kose. Ne, to su ovi drugi. Kako su zove ti obrijani? Skinhead. To su skinheads. Pa oni ne može se zajedno držati. Da. Znate koji su vam pankeri? Pankeri su vam oni sa krijestama. Znate? Oni sa krijestama, oni što imaju istetovirani su ili istetovirani dijelove Zeleno i ljubičastu kosu. izbušene uši, blate glavom. I mlate ove, ako nađe u nekom kvartu gdje se nađu zajedno, mlate se. Mlate jedan drugom. Jedan se drugim, da. Ne voli jedan drugom. A s druge strane sad zamislite njih sa šminkerima. Šminkeri imaju lijepu odjeću, pozeri, imaju lijepe aute, oni vole elitu, razumijete? Dakle, što hoću reći, u prirodnim okolnostima ti ljudi nikada ne bi mogli doći zajedno. Ono što vam danas, ono o čemu želim danas govoriti, jest govoriti o jednome timu. Jednome čudnome timu, koji je na jedan čudesan način došao zajedno. A po naravnom vidu stvari, ti ljudi nisu imali ništa zajedničko. O kome se radi? Radi se o 12 Isusovih apostola. Ne znam jeste li na takav način razmišljali o njima. Uopće poznajemo li njihove profile? Ja sam se ovdje malo našalio na početku, mi njih vidimo, vidimo ih, ne znam, možda na nekakvim freskama ili u crkvama, sa nekakvim aureolama iznad glave. Ali tko su bili ti ljudi? Kako su ti ljudi uopće došli zajedno? Hajmo zajedno pročitati biblijski tekst zapisan u Evanđelju po Luki, 6. poglavlju, od 12. do 16. redka. Dakle, Evanđelje po Luki, 6. poglavlje, od 12. do 16. redka. Na ovome mjestu čitamo. Onih dana iziđe Isus na goru da se moli i provede noć moleći se Bogu. Kad se razdanilo, dozvah sebi učenike, te između njih izabra 12 koje prozva apostolima. Tko su bili ti ljudi? Evo njihovih imena.
izabra Šimuna, koga prozva Petrom, i Andriju, brata njegova, i Jakova i Ivana, i Filipa, i Bartolomeja, i Mateja, i Tomu, i Jakova Alfejeva, i Šimuna zvanog Revitelj, i Judu Jakovljeva, i Judu Iškariotskog, koji ga je izdao. Hajmo samo na kratko, prije nego li uđemo u analizu biblijskog teksta, doći Bogu u molitvi. Gospodine Bože naš, hvala ti za ovaj dan. Hvala ti da možemo biti ovdje zajedno u Amruševo 11, slaviti tvoje sveto ime i naći se, Gospodine, okupljenima oko tvoje riječi. Doći do toga izvora. Tvoja riječ je izvor za kojim žeđa naš unutarnji čovjek. Molimo te i ovo poslijepodne i ovo večer. Isuse, nahrani nas tvojom riječju po duhu tvojemu svetome. Neka on hrani naša srca za one stvari, Isuse, koje su nam potrebne, a ti znaš što je potrebno svakome od nas. Budi blizu, Gospodine, večeras sa nama i sa svima onima koji će nas možda slušati ili gledati. Molimo to, Isuse, u tvoje ime. Amen. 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 Bože Filipe, na početak. Ne baš na takvi početak. Ok. Onih dana. Počinje, ne znam da li vidite, Đurđe, vidite? Ok. Onda ako vi vidite, vjerujem da vide svi. Onih dana. Ja sam sa Filipom razgovarao više puta i sa nekim drugim dečkima kad želim reći mi proučavamo biblijske odlomke. I vrlo jasno kada, dakle, ne proučavamo čitavo poglavlje, ne proučavamo biblijske retke, nego proučavamo jedan odlomak biblijski. I kako možete prepoznati gdje biblijski odlomak počinje? Postoje određene fraze koje nam kažu, sad ovdje počinje biblijski odlomak. I ovdje sada vidimo, dakle, ova fraza onih dana. Aj sad se malo zapitajmo. Koji to dani? Dakle, bili su određeni dani onoga ljeta. Se nešto događalo. Dakle, onih dana se nešto događalo. Koji dana? Kada čitate, dakle, Evanđelje po Luki, kada čitate nekoliko tih odlomaka ranije, onda možete naići na biblijski tekst koji nam govori o tome kako se Isus susreo sa židovskim vjerskim vođama koji su mu zamjerili za neke stvari. Zamislite, dakle, židovske vjerske vođe su Isusu zamjerili zbog čega? Zamislite, ozdravio je čovjeka u subotu. Pa kako se Isus se smije ozdraviti čovjeka u subotu? Pa ti znaš da se u subotu ne smije raditi. Trebamo odmarati. Zamjerili su mu i to što su njegovi učenici trgali pšenicu. Išli su poljem, bili su gladni i onda, znate, onako malo, neki nešto vole grickati, neki vole grickati kikiriki, a neki vole malo šta mi je bilo pri ruci. Ja, šta je bio problem? Bila je subota. Židovski zakon kaže, prije jela morate oprati ruke. Oni nisu oprali ruke. I onda su Isusu zamjerili oko toga. Zamjerili su mu, kad čitate dalje, kraj 5. poglavlja, vezano za post. Rekli su, pa drugi učenici Ivana Krstitelja, oni poste, a tvoji učenici nikad ne poste. Ovi vjerski dužnosnici nisu razumjeli Isusovo poslanje. Nisu razumjeli da dan, znate, i mi danas imamo na kalendaru, kad pogledate, spomenuo sam 15.8. Imamo određene svetkovine. I šta ljudi rade? Umjesto da razumiju da dan koji nam je dan, evo, ovaj dan danas, Bog je onaj koji nam je taj dan dao. Da živiš maksimum u tome danu. A oni su obrnuli stvar. Oni su htjeli da ljudi služe danima. Pa onda kažu, znaš, toga i toga dana mi imamo te i te običaje. Uglavnom, ne želim nas ovdje zadržavati, ali tih dana
Dakle, Isus je ušao tu u nekakav, u stvari, te vjerske vođe su ušle u konflikt sa Isusom. Zašto je to važno za naš tekst? Jer u tome kontekstu Isus izabire 12 apostola. Vi ste razmišljali zašto Isus izabrao 12 apostola? Zašto nije izabrao 13? Zašto nije 14? Zašto nije 15? Zašto nije 16? Što više to bolje, a? Sa svake strane 6. Sa svake strane 6. Da, s jedne strane 6, s druge strane 6. Znate zašto Isus izabrao 12 apostola? To je simboličan broj koji odzvanja 12 Izraelovih plemena. Izrael kao država imao 12 plemena. I šta Isus ovdje u stvari radi? Isus želi reći, vođe izraelskog naroda ne razumiju Božju poruku. Oni više nisu dostojni da budu njihove vođe. Šta Isus sada radi? Isus stvara novi Božji narod. Isus stvara novi Izrael. Zato bira 12 apostola. Bira 12 novih vođa novoga naroda. E sad, to je bila jedna vrlo važna odluka. Što obično mi radimo kad imamo važnu odluku? Brinemo se, razmišljamo, tako je. Znate šta je Isus radio kad ima važnu odluku? Pogledajte šta kaže biblijski tekst. Onih dana izađe na goru da se pomoli. I provede Isus noć, moleći se Bogu. Kakva ludost. Zamislite, Isus je proveo noć, moleći se Bogu. Moleći se svome Ocu. Pa ja sam čuo da ljudi provode noć od Isusa. A Filipe, jesi čuo za nekog mladog čovjeka da provodi noć u molitvi? Jesi čuo za nekog mladog čovjeka koji provodi noć negdje na zabavi, negdje vani, u gradu? Čuo si za takve, jel? Jesi čuo za neke koji provode noć u molitvi? Na zrču. Pa jesam, i to, ali dobro. Recimo, ti su u manjini. Ti su u manjini. Volio bih te ljude upoznati. Gledajte, ovo je znakovito. Isus, koji je u stvari utjelovljeni Bog, šta on radi? On se penje na goru. Gledajte, ova ideja penjanje na goru. Znate gdje je Mojsije primio 10 zapovjeda? Popeo se na brdo. Dakle, brdo simbolizira Božju blizinu, Božju prisutnost. Isus je išao u prisutnost svojega Oca, da bi primio mudrost. I ako je Isus trebao mudrost od svoga Oca, šta mislite koliko više mi trebamo u našim odlukama? Jel imamo neke stvari gdje nešto trebamo odlučiti? Koliko više mi trebamo mudrost Božju u našim odlukama? I šta ovdje kaže dalje? Filipe, molim te, 13. redak. Ok. Kad se razdanilo, vidite, kad je svanuo novi dan, Isus otišao spavati. Ne, kada je svanulo, Isus kreće u akciju. Što Isus radi? Dozva k sebi učenike i između njih izabra 12-toricu, koje prozva apostolima. Gledajte, ovdje imamo 3 važne riječi. 3 važne riječi može, jedna od tih su apostoli, koji su nam gore? Učenici, bravo Đurđa, učenici i 12-torica. 3 su važne. Dakle, što je Isus? Još malo samo digni, Filipe, malo. Kad se razdanilo, dozva k sebi učenike, te između njih izabra 12-toricu koje prozva apostolima. Tko su u stvari Isusovi učenici? Gledajte, ovdje kada govorim, ja često puta to naglašavam. Najbolja stvar koja čovjeku se može uvijek u životu je da on postane Isusov učenik. Znate zašto? A kada ti postaneš Isusov učenik, ti više ne hodaš sam kroz svoj život. O, kako je to divno. Kako je divno kada Isus hoda ispred tebe. Kada Isus hoda ispred tebe, onda više ne hodaš sam, jer imaš njega. I on ti daje druge ljude, koji su također njegovi učenici.
na koje možeš računati u svakom trenutku. Nije li onda važno i za nas ovdje, barem na trenutak, se osvrnuti i razumjeti, a šta to u stvari znači biti Isusovim učenikom? Šta znači biti Isusovim učenikom? Ne znam koliko od vas imate Biblije sa sobom. Ja imam doma, nećemo učiti. Da, gledajte ovako, ono što je dobro, ja ću sada pročitati jedan paralelni biblijski tekst. Paralelni biblijski tekst koji je zapisan u Evanđelju po Marku, 3. poglavlje od 13. do 14. retka. Dakle, ovo je paralelni tekst. Poslušajte dobro šta piše ovdje. Kaže, zatim se uspe Isus na obližnju goru, te pozva k sebi one koje sam htjede. Oni dođoše k njemu i on postavi 12 da budu sa njim i da ih šalje navješćivati. Ovdje nam se otkriva, ovdje